Dobrodošli na ovaj, možda malo neuobičajen kulturni događaj. Mjesec je Hrvatske knjige i htjeli smo ga nekako obilježiti. Bilo je samo pitanje kako, a da opet nekako budemo originalni. U Zagrebu je jučer otvoren sajam knjiga Interliber. Društvo hrvatskih književnika Herceg-Bosne obilježava mjesec knjige manifestacijom Humski dan i poezije. Moglo bi se reći i Humski tjedan poezije jer su organizirani događaj kroz cijeli tjedan. Razmišljajući o tome kako obilježiti mjesec hrvatske knjige, došli smo tako na ideju održati izložbu, ali knjiga. Ljudi organiziraju izložbe slika, skulptura, fotografija, starih tradicijskih predmeta, narodne nošnje itd. No nitko knjiga. Iako bi se za sajam knjiga moglo uvjetno reći da je i to neka vrsta izložbe, izložbe knjiga, doduše bez ikakvih kriterija i određenog koncepta, a što svaka izložba treba imati u prvom redu. Kako bismo zadovoljili i te kriterije izložbe, tematski širokobriješko nakladništvo od 1990. do 2014. godine učinilo nam se nekako smisleno. Postavili smo vrlo jednostavne kriterije za odabir. Da je nakladnik Širokog Brijega, da je knjiga časopis novina izdana u razdobu između 1990. i 2014. godine, a u opciji su došle knjige, časopisi, novine i brošure ili katalozi. Kriterij za brošure i kataloge bio je da su uvezani i da su po nečemu osobito važni za Široki Brijeg ili općenito. Komercijalne kataloge, brošure, letke nismo uzeli u obzir. Možda se to moglo učiniti i na neki drugačiji način, no mi smo to učinili evo ovako, kao što vidite, pa svatko neka uzme za sebe odrediti koliko je to dobar, odnosno loš način. Na koncu smo odlučili ipak malo odstupiti od zadanih kriterija, te smo kao zaseban dio izložili izdanja prije 1990. godine, samo radi usporedbe. Nema ih puno, ali vrijedni su svaki za sebe. Dragi prijatelji, kroz cijelu ljudsku povijest ljudi su željeli, zapravo imali nutarnju potrebu ostaviti neki trag za sebe, ostaviti nešto iza sebe što bi i nakon njihove tjelesne smrti na neki način produljilo sjećanje na njih, tako opet na neki način i njihov život ovdje na zemlji. U muzeju Humac u Ljubuškom izložena je ženska ogrlica datirana u razdoblju 12.000 do 16.000 godina prije Krista. Mi ne znamo tko ju je napravio, no ljudi se i danas gledajući je dive vještini i umijeću s kojom ju je taj netko napravio. On je ostavio svoj trag da je živio, a mi možemo samo zaključiti da ima urašta i živjeti. Drugi su crtali i slikali po pećinskim zidovima, kasnije su neki počeli klesati skulpture pa i pisati knjige. Kako bi produljili trajnost materijala, ljudi su pisali na koži, u drvetu, kamenu itd. jer po svemu sudeći i tada su ljudi znali da ono što nije zapisano bit će zaboravljeno, a kasnije bit će kao da se i nije dogodilo. Zbog toga je svaki zapis važan, ne mora on uvijek u sebi imati onu umjetničku notu, i bez nje svaki zapis može biti i vrijedan i važan. Pogledajte kako je bilo potrebno samo malo slobode, pa da od 1990. godine i u pisanoj formi ljudskog izražavanja i komuniciranja dođe do zapravo prave eksplozije i ne samo pisanja, nego i nakladništva. 300 različitih naslova, a koliko tek bi bilo kada bismo izložili sve brojeve novih časopisa, kataloga, brošura, letaka itd. Ja sam zapravo sa svime time na kraju fasciniran. Ali mislim da ni vi niste ravnodušni. Zato vas molim, nemojte biti prestrogi kritičari i suci kako ni prema onima koji pišu, tako ni prema njihovim pisanim djelima.
vrijedno naše pozornosti je i sama činjenica da su skupili snage i hrabrosti objaviti, dati na prosudbu javnosti ono što su u neprospavanim noćima tajno zapisivali. Onaj ko razumije o čemu govorim, zna kolika je snaga i hrabrost bila potrebna za tako nešto. Jedna dama, čiji jah bio izložen u jednoj galeriji, na pitanje jednog slikara kako se osjeća dok zajedno s ostalim ljudima promatra vlastiti akt, odgovorila mu je: dragi gospodine, nije problem biti akt na nekoj izložbi, no gola se prošetati izložbom, to bi bilo već pitanje i veliki problem. I zamislite nekoga između nas, samo ovdje, da iziđe i javno se ispovjedi pred svima. A pisanje je ispovjed, vjerujte mi, najiskrenija ispovjed. Samo nije uvijek napisana na izravan način i tako ne baš sasvim razumljiva na prvo čitanje, ponekad ni nakon mnogih čitanja. Naravno, ovdje isključuje komercijalna pisanja. Ovo se odnosi samo na tekstove koji su napisani iz potrebe, nutarnje potrebe pisa, bez jasnog i unaprijed određenog cilja, što s napisanim tekstom. Jer i pisac i čitatelj su u sličnoj situaciji, samo čitatelj toga najčešće nije svjestan dok ne pročita tekst, a onda usklikne: ovo mi zvuči nekako poznato, pa kako se ja toga nisam prije sjetio. Zato budite blagi suci, jer moglo bi se i vama pisanje dogoditi. I nemojte nikad reći: meni se to ne može dogoditi, ja vam kažem da može i tekako može. Ja sam možda po najbolji dokaz kako je Bogu sve moguće. Ante Matijašević u knjizi Zatočenik knjige na 28. stranici piše, na jednom, citiram, na jednom mjestu Borges laska čitatelju govoreći da je čitanje savršeniji čin od pisanja. Drugi, manje se ulagujući i iz istog razloga, tako i pa čak i više u pravu, vele da je čitatelj onaj koji stalno želi biti pisac, ali se to nikako ne usudi. Čitatelja, napose onoga koji kani izvijestiti o pročitanom, muči to što je osuđen da sudi, da bude nekako iznad štiva, što mu je nametnuta stanovita okolost, što je baš zato mora stalno imati na umu da bi je se mogao lišavati. Možda je Borges onom ovom primjedbom htio samo izreći radost čitanja, kako je to sam iskusio, jer je on ponajprije čitatelj, tek na temelju pročitanog i pisac. Zato podržite i ohrabrite sve one koji pokušavaju izići iz vlastite kože i gledati na sebe i svijet oko sebe očima koji nisu samo njihove. I ne budite prestrogi suci da ih ne smetate, jer nitko ne zna što se u komu krije, te za koga i što bismo bili uskraćeni bez njih i njihova rada. Budućnost i buduća povijest će odrediti što je bilo vrijedno napisano i što je vrijedno bilo za sačuvati i pamtiti. Za ilustraciju ovoga o čemu govorim, dopustite mi samo kratko pročitati. I ova knjižica je izdana u širokom brijegu, vjerovali ne, 1980. godine, napisao je Tihomir Nujić, preveo. Knjiga je Hansa Kinga, sad zamislite Hans King u širokom brijegu 1980. Tihomir Nujić je, kada posvećuje knjigu, svima koji su na putu traženja istinskog pravog Boga, a u prvom redu i osobitim štovanjem mojim maturantima, pred kojima bogata obzorja budućnosti bude nadu u neizmjerne mogućnosti osobnog života u slobodi. Pred nama je govor Hansa Kinga, jednog od najsubtilnijih suvremenih evropskih i svjetskih teologa. Tu nije iznesena tek jedna religiozni plašten prikrivena teorija. King ovdje prije svega govori kao razumni kritik i odlučni vjernik. No, njegov govor ostaje uvijek u granicama ponude, što ne znači da nije pobudan i poticajan. Zreo kršćanin treba ovdje kritički i diferencirano promatrati svoju zbilju i opću stvarnost. Oslobađajući se slike Boga nalik kompjutor, lišavat će se suvišnih strahova i kompleksa kojima ga kljuka suvremena jednodimenzionalna misao. A onda posebno, i ovo je se dogodilo u širokom brijegu puno godina ranije: pozdrav Štiocu. Primi Štioče ovi mali trud moj koga sam preduzeo ne za kakvu pohvalu ljudsku, jel dobitak kakav svjetovni, nego promišljajući nesreću naroda moga tužnog i čemernog koji leži u tminam bre svake prosvjete, nauke i podobnih likara, muči se, boluje i bre svake pomoći ljekarske, krasni život gubi i bre pomnje u grob legne.
Ovo ja promišljajući još odavno počeo sam nastojati štit i skupljati različitih knjiga i čuvenja, ljekarske rukopise. Pomogao sam što sam mogao, one koji bi me pitali i evo u mnogim imajući iskušenja i svakdanje vježbanje, sabrao sam nekoliko ljekarija u ovaj vez. Ako nageš i prokušaš, te ti ne bi za rukom izašlo, ne dvoji odmah nego produlji liječenje, osobito u bolestima zastarjeli, jer stara je besjeda, liječi se dok je vrijeme. Ne misli da svaku bolest moreš ovim likarijama izličiti, jer bo vele ljudi jednom valja i umri. Nego da se ne mrgi bez pomnje i bez načina, mnogo puta moremo pomoći iskrenjemu. Primi, dakle, moj brate Štioče, i služi se s njima i pomaži drugoga bolesna zaradi same ljubavi Božije i živi veselo i zdravo. Fra Mijo Nikolić, godine gospodnje 1868. na 17. veljače u Širokom Brijegu. Često čujemo ili pročitamo kako je biti izdavač, baviti se izdavaštvom danas vrlo teško, kako je izdavaštvo ugroženo i tako dalje. I obično takvim tvrdnjama ne treba argumentacija, ne treba nekako istraživanje i dokazivanje. Međutim, ako obratimo pažnju na taj naglasak na sadašnjost, kad kažemo danas je teško, onda to nekako u sebi skriva tvrdnju da je postojalo neko vrijeme ili neko razdoblje kada je bilo lakše i zgodnije biti izdavač. Međutim, ovdje kad pogledamo ove naslove izložene, naslove izdavača širokobrijeških, onda prvo što nam upada u oči da su sva izdanja do 1990. posložena na ovom jednom malom stolu ovdje u lijevo. A ovih stotine naslova su nastali nakon toga vremena. Znači, što već, ako se možemo složiti da je teško, uostalom danas svi kažu da im je teško čime se god bave, teško je biti trgovac, teško je biti poduzetnik, teško je biti učitelj, teško je biti liječnik, a je valjda teško biti, to znamo, i izdavač i nakladnik. Dakle, s tim se možemo složiti, ali već dovodi u pitanje tvrdnju da pamtimo neka bolja vremena za izdavaštvo. I nisam naišao niti vidio negdje nekakvu analizu istraživanja u Bosni i Hercegovini koje bi govorilo o tom problemu i o svim učincima koji ostavlja na društvo općenito jedan takav problem. Ali se vjerojatno to oslanja na ona istraživanja koja su rađena u Hrvatskoj, koja su rađena u Europskoj uniji, o izdavaštvu, i može se argumentirano govoriti kako je teško danas biti izdavač. Međutim, to se više odnosi, iako uvijek kad o tom govorimo, nekako naglašavamo problem čitateljske publike, odnosno problem kulture čitanja, urušavanja te kulture i tako dalje. Međutim, sva istraživanja pokazuju da je u pitanju više tržišni problem, ekonomski problem, opstanak izdavača na tržištu. I oni su ugroženi, naravno, sa više aspekata. Prvo, moramo govoriti o odnosu države, lokalne zajednice, poticajima za izdavaštvo. Drugo, konkurencija koja je izdavačima u klasičnom smislu napravila takozvana kiosk knjižara ili kiosk izdavaštvo. I treće, naravno, ti elektronska izdanja, odnosno elektronske knjižare. Uglavnom, neki se slažu da gotovo da to i nema utjecaja na očuvanje razine kulture čitanja. I mislim da je to u jednom širem smislu najbitnije, dakle, da se ta kultura čitanja zadrži, hoće li neko čitati tiskano izdanje ili elektronsko izdanje, da je manje bitno, iako ja preferiram uvijek, pošto sam tradicionalist, ona stara klasična tiskana izdanja i knjigu kao tako. Međutim, svakako, evo, i ova izložba bi trebala biti poticaj da se razmisli o tih nekoliko stvari, koliko to ima utjecaja na društvo općenito, koliko ima utjecaja na opstanak izdavača, i da se regulira normativno odnos, što često naglašavaju analitičari, odnos izdavača
i knjižara na tržištu, što nije uređeno osim u nekim ili uređenim evropskim državama. Ja vjerujem da ste svi vi ovdje imali priliku pogledati sva, ako ne sva, onda dobar dio ovih izdanja, ovih naslova, a evo oni koji su čekali službeno otvaranje, sad su došli na svoje, ja službeno otvaram ovu izložbu knjiga u Širokom Brijegu. Hvala.